Američki predsjednik Joe Biden zatražio je od izraelskog premijera da pošalje tim u Washington kako bi razgovarali o planiranom napadu na Rafah. Biden je Benjaminu Netanjahu rekao da bi pokretanje kopnene invazije bila greška. Dvojica čelnika razgovarala su telefonom u trenutku kada je Bidenova administracija sve nezadovoljnija zbog ponašanja Izraela u ratu. Približno 1,5 milion Palestinaca se sklonilo u Rafah. Savjetnik za nacionalnu sigurnost Jake Sullivan kaže da više nemaju gdje bježati. Peti Kolhin donosi više iz Washingtona o mogućim posljedicama ako Izrael nastavi ignorirati upozorenja predsjednika Bidena. It was pretty clear that any sort of major operation into Rafah would be. Predsjednik Biden je bio prilično jasan da bi eventualna veća operacija u Rafahu bila crvena linija koja bi značila određene posljedice. Savjetnik Bijele kuće za nacionalnu sigurnost Jake Sullivan je s novinarima podijelio detalje telefonskog razgovora Bidena i Netanjahua, a mogli smo čuti i prilično oštar stav o tome da bi invazija na Rafah bila greška. Od izraelske vlade se očekuje da predstavi plan o tome kako i gdje će adekvatno premjestiti 1,5 milion ljudi i osigurati osnovne potrebe stanovnika pojasa Gaze, koji je gotovo uništen, a to se do sada nije desilo. Kako je naveo, predsjednik Biden je zamolio Netanjahua da u Washington krajem ove ili početkom naredne sedmice pošalje tim koji će s predstavnicima njegove administracije razgovarati o načinima kako se boriti protiv Hamasa bez pokretanja kopnene ofanzive na Rafah, što bi moglo značiti da do invazije neće doći dok se ne održi taj sastanak. Istovremeno, Bidenovi komentari o Netanjahu su sve agresivniji, iako ih njegovi saradnici nastoje ublažiti. Biden vjerovatno očekuje da će u konačnici morati definisati posljedice ako se Izrael ogluši na njegova upozorenja. Hoće li se to dogoditi ili ne, ne znamo. Znamo da su razgovarali i da SAD ima mogućnost da utječe na Izrael, ali nije poznato hoće li taj utjecaj i upotrijebiti. Izrael neće odustati od plana uništenja Hamasa u tom dijelu pojasa Gaze, poručio je izraelski premijer Benjamin Netanjahu. Imamo raspravu s Amerikancima o našoj potrebi da uđemo u Rafah. Ne o potrebi da eliminišemo Hamas, već o potrebi da uđemo u Rafah. Ne vidimo načina da vojno eliminišemo Hamas bez uništenja njihovih preostalih odreda. Odlučni smo to učiniti. Spremni smo ući u Rafah.